Ana Filipović, ja sam glavni odgovorni urednik InStore magazina koji je u saradnji sa Poslovnom akademijom finance organizator ovog događaja. Geopolitički konflikti, prezadužena gospodarstva, kompanije koje bi investirale, a nemaju gdje, klimatske promjene, disrupcije u poslovnim modelima, pojave su sa kojima se svakodnevno susrećemo, a koje nam ujedno daju izvanredne mogućnosti da se mijenjamo, inoviramo i najbolje ideje učinimo profitabilnima.